Noć s 9. na 10. studenoga 1938. bila je noć užasa diljem Hitlerove Njemačke. Deseci tisuća nacističkih jurišnika u divljem su se bijesu okomili na židovske trgovine i domove. Razbijalo se i rušilo na sve strane. Mnogi su muškarci, žene i djeca ustrijeljeni dok su pokušavali izbjeći smrt u podmetnutim požarima. Zapaljeno je 119 sinagoga, a 76 ih je potpuno razoreno. Istodobno se odvijala hajka na ljude. 20.000 židova uhićeno je i otpremljeno u koncentracijske logore. Prvi veliki pogrom židovskog stanovništva u Trećem Rajhu, u povijesti nazvan Kristalna noć, nije bio nimalo slučajan. Nacistički Führer Adolf Hitler već je odavno promicao monstruoznu rasističku politiku, nazivajući židove nečistim i rasno manje vrijednim ljudima, a time i neprijateljima nove Njemačke. A neprijatelje, kako je tumačio nacistički diktator, pobjednik ne samo da pobjeđuje, nego i istrebljuje. U svijetu su iz početka Hitlerovu najavu genocida smatrali tek promidžbom za unutarnju uporabu. No nasilje nad židovima raslo je iz dana u dan. Godine 1935. Reichstag je usvojio zloglasni zakon o zaštiti njemačke krvi i časti, kojim su židovi svedeni na građane drugoga reda. Nacistička promidžba stavila ih je na sramotni stup kao pokvarenu i degeneriranu rasu. Progoni i umorstva židova postali su svakodnevna pojava. Povod za zločinačku kristalnu noć nacistički je vrh pronašao u atentatu na trećeg tajnika njemačkog veleposlanstva u Parizu, von Ratta, kojega je ubio jedan židovski izbjeglica očajan zbog deportacije svog oca. Hitler i njegovi doglavnici odmah su izdali uputu da se organiziraju spontani prosvjedi, zapravo krvavi obračun s njemačkim židovima. Zločinačku akciju organizirao je i vodio šef sigurnosnih službi Reinhard Heydrich. Redovna je policija stajala sa strane i mirno gledala nacističke nasilnike. Kad je strašna noć prošla, njemački su židovi za uništenje vlastite imovine izvrgnuti kolektivnoj novčanoj globi od 1.000.000 maraka. Pripadajuću je osiguraninu zaplijenila država. Nacistički je zločin izazvao zgražanje u svijetu, posebno u američkoj javnosti. Predsjednik Roosevelt čak je povukao svog veleposlanika u Berlinu, ali nitko, pa ni on, nije slutio da je kristalna noć tek početak nezapamćenog terora koji će završiti masovnim likvidacijama u logorima smrti.